Umanjenice i uvećanice. Hrvatski jezik, 3. razred. Bića, stvari i pojave imenujemo imenicama. Pas, djeca, list, trava, čarape, tanjur, hrana, majica, oblaci i snijeg. Promotri knjige. Kakve su po veličini? Imamo male knjige, malo veće knjige i najveće knjige. Promotri olovke. Kako bismo mogli reći da je neka olovka mala ili da je neka olovka velika? Mala knjiga bi bila knjižica, a mala olovka olovčica. Imenice koje znače nešto malo ili umanjeno zovu se umanjenice. Maleni zec je zečić, maleni nos nosić, malena glava je glavica, malena kuća je kućica, malena klupa je klupica i malena škola je školica. Velika knjiga je knjižurina, a velika olovka olovčetina. Imenice koje znače nešto veliko ili uvećano zovu se uvećanice. Tako je torba, torbetina, kosa, kosurina, veliki nos je nosina, oblak, oblačina, velika mačka je mačketina, a velika riba je ribetina. Da bi lakše mogli stvarati umanjenice, služimo se nastavcima. Nastavci za umanjenice su ić, čić, ica, čica. Idemo vidjeti neke umanjenice za određene nastavke. Za nastavak ić, mišić, nosić, nožić, putić. Za nastavak čić, potočić, trbuščić, kamiončić, oblačić. Nastavak ica, kosica, četkica, kapica, čašica. Nastavak čica, slamčica, grančica, ptičica i jabučica. Također imamo nastavke i za uvećanice. Ina, čina, etina i urina. Pogledajmo koje su uvećanice za određeni nastavak. Nosina, trbušina, brodina, džepina. Šeširčina, jezičina, korjenčina, končina. Krevetina, ribetina, ručetina, žabetina. I za nastavak urina, zgradurina, kosurina, ptičurina i zvijezdurina. Skup ije u umanjenicama i uvećanicama se krati u je. Pogledajmo. Cvijet, cvjetić. Korijen, korjenčić. Zvijezda, zvjezdica i rijeka, rječica. I je kratimo u je. Pogledajmo uvećanice. Cvijet, cvjetina, korijen, korjenčina, zvijezda, zvijezdurina i cijev, cijevčina. U uvećanicama i je kratimo u je. Također moramo pripaziti na č i ć u umanjenicama i uvećanicama. Balon, balončić, potok, potočić, kamion,
kamiončić, ruka, ručica, vrabac, vrapčić, konac, končić. Ruka, ručetina, jezik, jezičina, kamion, kamiončina, ruka, ručetina, ptica, ptičurina, konac, končina. Ovo su neki od primjera umanjenica i uvećanica. Ponovimo. Bića, stvari i pojave imenujemo imenicama. Imenice koje znače nešto malo ili umanjeno zovu se umanjenice. Imenice koje znače nešto veliko ili uvećano zovu se uvećanice. Nastavci za umanjenice su ić, čić, ica i čica. Nastavci za uvećanice su ina, čina, etina, urina. Skup je u umanjenicama i uvećanicama se krati u je. Zadaci. Sve imenice u rečenicama zamijeni umanjenicama. Ono što prvo moramo odrediti, koje su imenice u rečenicama. Na krovu je ptica. Imenice su krovu i ptica. Dječak ima košaru u rukama. Imenice su dječak, košaru i rukama. Vuk je ulovio zeca u šumi. Imenice su vuk, zeca i šumi. Te imenice ćemo zamijeniti umanjenicama. Na kroviću je ptičica. Dječačić ima košaricu u ručicama. Vučić je ulovio zečića u šumi. Drugi zadatak. Sve imenice u rečenicama zamijeni uvećanicama. Mačka je skočila kroz prozor. Patuljak u ruci ima lanac. Guska je pokraj rijeke. Imenice u rečenicama su mačka, prozor, patuljak, ruci, lanac i guska, rijeke. Ove imenice ćemo zamijeniti uvećanicama. Mačketina je skočila kroz prozorčinu. Patuljčina u ručetini ima lančinu. Guščetina je pokraj riječine. I treći zadatak. Pogledaj fotografije. Imenuj ono što vidiš. Svakoj imenici dodaj njenu umanjenicu i uvećanicu. Vidimo svijeću, majmuna i snijeg. Umanjenice ovih imenica su svječica, majmunčić, snježić. A uvećanice su svječetina, majmunčina, snježina.